Naša treća destinacija je vrtić Bubamara. Iako smo malo teže pronašli put, ipak smo zatekli predivnu atmosferu, a ovdje su sa mnom djeca iz vrtića Bubamara. Pa dobar dan i dobro mi došli. Naše današnje pitanje vezano je za prijateljstvo. Što je to prijateljstvo? Zna li neko? Da se grlim. Prijateljstvo je kada se svi vole. Ako si tužan, onda trebaš imati svoje prijatelje. A kako možemo znati da nam je neko prijatelj? Ili možeš imati dečka ili curu. Zato što ga upoznamo. A kako se sprijateljimo sa prijateljem? Neko kog ne poznamo, s njime se upoznamo. Može li se imati više prijatelja, ne samo jednog? Pa može baš. Može se imati puno prijatelja ako ga želite. Možemo imati prijatelje kad se družimo sa njima. A može li se prijateljstvo kupiti? Da recimo izaberemo si nekog prijatelja i onda mu stalno dajemo neke poklone i na taj način onda steknemo prijateljstvo s njim. Ako je nekome rođendan, onda trebaš mu dati poklone. A inače ne? Ne. Samo za Božić. Ako dođe djed Mraz, onda trebate staviti mlijeko i kolač. I postoje li možda neprijateljstva? Da li ste vi naišli na situaciju gdje vas je neko, gdje vam je neko bio neprijatelj? Ne. Moramo se samo družiti, igrati se s njima. A što mi radimo sa prijateljima? Na koji način njegujemo prijateljstvo? Igramo se. Igramo se sa kockama. I družimo se sa njima. I trebamo paziti na svako na druge. Mama tebe jako boli i poklonio je cvijet. A da li su ti mama i tata ujedno i prijatelji? Ne. Zašto? Ja igram čovječe se na ljuti sa mamom. A dobro, to isto rade prijatelji, što ne? Da. Mi radimo jako dobra jaja. Mi ih bojamo. Se izgubiš, onda neko dođe po tebe. A to je najčešće prijatelj. Imate li vi prijatelja iz drugih vrtića? Ja imam svoga bratića i svoju sestričnu. Ja isto imam bratića i sestričnu. I ja isto bratića. Ja imam seku malu. Zove se Matija, Lucije Stojak. Ako želite osvojiti ovu društvenu igru, pošaljite mail na djeci@trend.com.hr i nagrada je vaša. Gledajte nas idući put. Pozdravlja nas vrtić Bubamara. Naša današnja tema za razgovor bit će govorno-jezični razvoj i zato smo u goste pozvali profesoricu Bojanu Knežević, inače logopedicu koja radi u centru Suvak i s kojom imamo dobru suradnju. Hvala vam što ste me pozvali. Kao što je doktorica rekla, ja ću vam nešto više govoriti o govorno-jezičnom razvoju. Govorno-jezični razvoj je nešto što je naravno jako bitno u cjelokupnom razvoju djeteta, jedan njegov strahovito bitan segment, obzirom da je komunikacija između djeteta i njegove okoline nužan preduvjet cjelokupnog funkcioniranja djeteta. Ono što roditelji često pitaju kada dođu kod nas,
to je zapravo kada dijete, do koje dobi dijete treba razviti određene sposobnosti, kada određene glasove treba izgovoriti, što kad neke glasove ne izgovara dobro. Ono što je zapravo na početku bitno reći jeste da ni govor ni jezik nije nešto što se uči, već se oni razvijaju se još znači od najranije dobi, možemo slobodno reći čak i u periodu dok je još beba kod mame u utrobi, zato što djeca slušaju govor svoje okoline i postaju zapravo na njega strahovito, ja ću reći, osjetljivi, odnosno prijemčljivi. I ono što je recimo jedna ovako zanimljivost, to je da male bebe kad se rode sposobne su naučiti bilo koji jezik koji postoji na kugli zemaljskoj, znači naučiti glasove koji se proizvode u japanskom, u nekom bilo kojem drugom stranom jeziku, ali onda obzirom da su izložene najviše svom materinskom jeziku, zapravo postaju izrazito osjetljivi i sposobni usvojiti s vremenom samo one glasove koji primarno postoje u sustavu, glasovnom sustavu našeg hrvatskog jezika. Ono što je roditeljima jako važno, to je da s malim djetetom se treba naravno puno baviti i to u svim segmentima, ali što se tiče govornog i jezičnog razvoja, zapravo djetetu treba posvetiti puno pažnje i puno mu puno treba naravno pričati. Ono što je tu bitno reći jeste da roditelj, odnosno djetetova okolina, mora biti jako dobar govorni model, govorni uzor. Jer kada mi pričamo djetetu, čak i vrlo malom djetetu, u onim kratkim periodima njegove budnosti, kada ga preslačimo, kada s njim radimo bilo što, to je zapravo period kada roditelj treba, znači, prilagoditi se djetetu i govoriti vrlo jednostavnim rječnikom, sa jako puno mimike, sa jako puno promjena u visini, u modalitetu, u intonaciji, imati jako izraženo lice kada se djetetu obraća i prvenstveno biti usredotočeno na dijete i na onaj vrlo kratak, zapravo vrlo malen prostor koje dijete u tom trenutku može percipirati. Što znači? Beba, roditelj otprilike negdje ovdje. Znači ta udaljenost mora biti mala i te modulacije u visini, u boji glasa, izraženost lica, velike otvorene oči, veliki smiješak, to su sve zapravo neke sitnice na koje roditelj treba obratiti pozornost kada komunicira sa svojim djetetom. Moram reći zapravo da većina tih stvari roditeljima dođe intuitivno. Znači to je negdje svima u nama, mame su posebno prilagođene tome da zapravo kad se obraćaju svome djetetu, da nesvjesno iz njih izlazi sve ono najbolje, što znači da sve ovo što sam ja sad kratko opisala, mame zapravo jednostavno nesvjesno rade. Ali postoje neki slučajevi kada takve te nekakve promjene koje mama može raditi, zapravo se trebaju malo pojačati. Kada znamo da je dijete recimo neurorizično, što znači da dijete ima neke, da je imalo neka možda oštećenja prilikom poroda ili da je imalo rizičnu trudnoću ili rizičan porod, onda su to možda neke sitnice na koje treba obratiti dodatnu pozornost. Jer najčešće kada stvarno postoji dijete kod kojega bi se mogli razviti nekakve poteškoće, ono što se dogodi vrlo često kod roditelja, posebno kod majke, razvije se jedan veliki strah. I mame sve ono što intuitivno znaju i sve ono što bi prirodno vrlo lako radile u tom jednom svom strahu na neki način zaborave. E tu je onda potrebno da neki put i mi kao logopedi zapravo savjetujemo roditelje da im čisto da mame, ja ću reći, vratimo na pravi put, odnosno da im damo onu sigurnost u komunikaciji sa njihovim djetetom i podsjetimo ih na svu onu dobrobit zapravo koja proizlazi iz te komunikacije koja je prilagođena djetetu. Kad promatramo taj, znači, govorno-jezični razvoj, ta prva godina u djetetovom razvoju, koja se zove predgovornom fazom, znači prije pojave samog govora, je strahovito bitna. I ona je temelj. I tu dijete radi neke one sitnice stvari kao što je, recimo, prvo će gukati, znači to je nešto što se mora pojaviti u periodu, recimo, 3 mjeseca. Onda će doći u period nečega što se zove vokalna igra. Kao što sam naziv kaže, dijete će se doslovno igrati sa svojim jezikom i će mi proizvoditi različite zvukove. Onda ulazi polako u onu fazu kada dijete brblja, znači kada dijete spaja slogove koji postoje u hrvatskom jeziku da, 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 ma, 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 ta, ta, ta,
I to su zapravo, te dječje produkcije su nešto na što njegova okolina reagira. I treba reagirati, jer zapravo kad mi reagiramo na to što dijete proizvodi, dijete dobiva pozitivno potkrepljenje, dobiva pozitivnu energiju i kada okolina, odnosno majka, roditelji, pozitivno reagiraju na ta djetetova brbljanja, dijete zapravo dobiva jednu pozitivnu povratnu informaciju i takve svoje, to svoje izražavanje, znači samo radi još više. Bitno je spomenuti da se negdje u periodu oko 6. do 9. mjeseca pojavljuje, dakle, upravo to jedno slogovno brbljanje koje je strahovito bitno, vrlo je bitan miljokaz u dječjem razvoju, jer ukoliko dijete ne počne brbljati, odnosno počne brbljati pa u nekom trenutku prestane, to je zapravo jedan od znakova da možda nešto nije u redu i u pravilu je potrebno potražiti pomoć. Također, jedna od stvari na koju roditelji trebaju obratiti pozornost je pojava prve riječi. Prva riječ se pojavljuje negdje u periodu između 10. do 14. mjeseca, ako to promatramo malo šire možemo reći do 18. mjeseca života djeteta. I prva riječ nisu ovi slogovi koje sam prije spomenula, iako oni nalikuju na prve riječi, odnosno nalikuju na riječi u hrvatskom jeziku. A prva riječ je zapravo podrazumijeva da dijete ima koncept da zna da to što naziva tim nekim imenom, mama recimo, najjednostavnije, da je to mama i koja je u sobi i kada nije ovdje, znači mama je uvijek mama, bez obzira bila prisutna ili ne bila prisutna. I to je zapravo jedna opet viša razina. Ista stvar, odgoda pojave prve riječi je nešto što je alarmantno i na što treba obratiti pozornost i potrebno je, ako ništa drugo, biti barem možda malo u tom periodu više fokusirana na dijete, da bi se vidjelo da li se uistinu dolazi do nekih teškoća koje, zbog kojih je potrebno potražiti logopeda ili jednostavno dijete je individualno tako da će mu se prva riječ pojaviti nešto kasnije. Nakon toga ide bogaćenje tog riječnika koje ide polako. Djeca uvijek puno više razumiju nego što produciraju i u periodu recimo oko 2 godine, od 18 mjeseci do 24 mjeseca imaju nekakav riječnik od recimo 50 riječi koje koriste svakodnevno. U nekom trenutku dolazi do vrlo burnoga razvoja rječnika, što znači da svaki put kada im imenujete neku stvar, oni ju zapravo automatski pamte, znaju kako se to zove i ta riječ postaje sastavni dio njihovog vokabulara. Nakon toga polako dolazi ona faza kada djeca spajaju dvije riječi u vrlo jednostavne rečenice, pa te rečenice postaju sve složenije, negdje u periodu recimo oko 18 mjeseci do 22 mjeseca. I nakon toga dolazi, ja vam reći, ona završna faza, a to je faza pojava gramatičnosti. Znači, kada se gubi onaj telegrafski govor, znači se pojavljuju polako dulje rečenice, složenije rečenice koje odgovaraju, odnosno gdje djeca već primjenjuju polako pravila koja postoje u hrvatskom jeziku, kako te riječi složiti u pravilne, znači gramatičke korektne rečenice. U cijelom tom prvom periodu, do prve godine, postoji zapravo jako puno toga što roditelj može napraviti da bi olakšao svom djetetu zapravo i bogaćenje rječnika, da bi mu bio, moram upravo, kao što sam već ranije spomenula, biti dobar govorni uzor. Tepanje je nešto što se nikako ne bi smjelo raditi. Tepanje ne podrazumijeva da svom djetetu govorite nekakve riječi od milja, već podrazumijeva zapravo iskrivljen izgovor onih glasova u hrvatskom jeziku, odnosno izgovor na takav način zapravo da neki glas izgovorimo tako da on takav glas, evo ja daću zapravo najjednostavnije, sad sam se zapetljala skroz, daću najjednostavniji primjer, znači tepanje, ono tepanje koje ne valja je zapravo kada izgovorite glas onako kako se on u hrvatskom jeziku ne izgovara. Što znači, ako ćete svom djetetu reći zeko, to je pravilno, vidi kako sladak mali zeko, ali ako mu kažete to je jako lijepi mali dzeko, toga u hrvatskom nema. To je glas koji u hrvatskom glasovnom sustavu ne postoji i automatski djetetu dana jedna kriva informacija. Znači, tepanje je nešto što se ne bi smjelo raditi jer djeca prvenstveno uče od nas. Ono što je jako bitno, bitna je naravno i količina tog vremena koje provodimo s djetetom i da li je to vrijeme provedeno na pravi način. Kao jednu digresiju, odnosno nešto što je, ja mislim, bitno spomenuti, rađena su neka istraživanja koja su pokazala da u Europi majke dnevno provedu u razgovoru sa svojom djecom, nije precizirano koje dobi, oko 12 minuta.
što je zapravo jedna strašno, strašno alarmantna činjenica, jer onaj razgovor koji je za dijete poticajan nije onaj dio dana kada im naređujemo skini se, obuci se, idemo jesti, napravi sad ovo ili ono. To je komunikacija koja je izuzetno svrsishodna, ali zapravo ne poticajna. Kada govorimo o razgovoru, onda je to izmjena nekakvih stavova, nekakvih želja, različitih mišljenja. I iako se na trenutak može činiti da ne možemo voditi razgovor sa malim djetetom, to naravno nije istina. Svaka komunikacija ako je prilagođena djetetu i njegovoj dobi, onda je za dijete naravno najbolja. I za dijete izuzetno poticajna. Što znači? S malim djetetom od 3 mjeseca, ćemo razgovarati o onome što se njemu trenutno događa. Kada ga preslačite, govorit ćete mu onome što taj tren radite. Mama je sada skinula pelenu, mama će sad promijeniti pelenu. Skinuli smo jednu čarapicu, skinuli smo drugu čarapicu. Znači, imenujemo upravo ono što je ovdje sada, ono što se djetetu u tom trenutku događa i to je u sferi razumijevanja djeteta te dobi. Kako dijete postaje starije i kako ga počinje više zanimati njegova okolina, onda ćemo se polako usredotočiti na različite slikovnice koje su prilagođene djetetu, što znači da prvo ćemo mu dati slikovnice u kojima su samo slike. Bitno je spomenuti, naravno da na tržištu ima strahovito velik broj različitih slikovnica za koje pište su za određenu dobu. Ja bih, ne bih sugerirala kakve slikovnice treba kupiti, kojega izdavača ili tome slično, ali samo jednu stvar bitno naglasiti, bitno je da su te slike koje su u slikovnicama što realnije. One znaju biti strahovito stilizirane, znači zapravo ispadne da ona životinja koju imenujemo čak nimalo ne nalikuje stvarnome svijetu i to za dijete može biti zbunjujuće. Znači prvo se kreće sa takvim nekim jednostavnim slikovnicama, nakon toga će to biti slikovnice koje su eventualno popraćene nekim pjesmicama, nekakvom rimom, nekakvim ritmom. S vremenom naravno kako dijete postaje sve starije, tako i složenost onih poticajnih nekakvih materijala koje će mu davati postaje sve veće. Bitno je napomenuti jednu strašno važnu stvar, a to je združena pažnja. Što to zapravo znači? Združena pažnja je sposobnost djeteta da usredotoči svoju pažnju istovremeno na majku i na neki predmet. Da može tražiti nešto time što će pokazati prstićem. Da može skrenuti pozornost odraslog na nešto što želi. I ona je osnova, a razvija se negdje oko 9. do 12. mjeseca, osnova zapravo razvoja čitave komunikacije, odnosno i govora jezika. Ona je fenomen bez kojeg zapravo pojava govora jezika će biti jako teška ukoliko izostane združena pažnja. Jer su različite istraživanja pokazala da što je više znači trenutaka združene pažnje u dijadi majka dijete, to je recimo veći broj riječi u riječniku djeteta sa 18 mjeseci. Znači s 9 mjeseci mora se polako početi pojavljivati sposobnost djeteta da pažnju istovremeno usredotoči i na osobu i na predmet, da privlači vašu pozornost kada nešto želi, da polako pokazuje prstićem, da nešto traži, znači da ima veliki broj gesti koje su također osnova kasnijeg razvoja govora jezika. Dobar dan! Idemo čitati priču o jednom malom paukiću koji se zove Praško. Kada je pauk Praško dovoljno odrastao da napusti svoju rodnu mrežu, bilo je ljeto. Početak ljeta, najljepše vrijeme da pronađe vlastiti kutak i isplete mrežu. Aha. Ćemo mi vidjeti. Ubrzo je pronašao izvrsno mjesto. Tamno, toplo i prostrano. Mjesto na kojemu ga nitko nije uznemiravao i na kojemu mu nitko nije smetao. U Tinovoj školskoj torbi. Lijepo se smjestio pauk Praško. Raširio je svoju mrežu. Izglancao je, objesio nekoliko ukrasnih detalja i udobno se zavalio. Ljeto je bilo toplo, gotovo vruće. Obilovalo je sitnim mušicama, komarcima
i ostalim zujavcima. I ostalim zujavcima. A praškova mreža bila je vrlo kvalitetna. Vrlo kvalitetno napravljena. Praško je znao da je pronašao idealan dom. Da vidimo dalje što se dogodilo sa tim praškićem. Tu ga je zaobilazio čak i tornado koji je ne jedanput uništio njegovu rodnu mrežu. Znate vi što je to tornado? Onaj strašni usisavač koji usiše sve one paučiće i mrežice. A dolazio je u obliku šišteće kutije s cijevi koje je sa sobom vukla Tinova mama. Marijana je vukla taj usisavač. Apsolutni mir, prašina i njegova mreža. Uživancija. Vidi kako uživa. Prekrasno mu je. Vidi ga. Tu se izvalio u mreži i čeka mušice. Ovdje imamo. Kako su prolazili ljetni dani, Praško je bio sve zadovoljniji. Njegova braća i sestre mnogo su se puta tužili na neodgovarajuće domove. U kutovima sobe, na stolcima, čak i iza ormara. Odakle su ih stalno tjerali. A Praško se samo smijuljio i mislio, o, kako je lijepo biti pametan. Baka ga je upozorila da se baš ne opušta. Možda mjesto koje je pronašao i nije tako idealno kakvim mu se čini. Uostalom, da je zaista idealno, ne bi tako dugo ostalo prazno. Netko bi ga već otkrio i prije. Ali Praško se nije dao uznemiriti. Imao je idealan dom i nitko i ništa to nije mogao promijeniti. A onda je došao kraj ljeta. Smanjivao se broj mušica i komaraca, a dani su postajali kraći. I jednoga jutra nešto snažno prodrma Praškov dom. Sad ćemo vidjeti. On se ovako zatresao sav unutra. Gledaj, Tin, u tvojoj školskoj torbi pauk isplao mrežu. Nasmijela se Tinova mama i donijela šišteći tornado. Praško je brzo spakirao svoju mrežu i pobjegao u kut iza kreveta. Vidi kako se jadan sav isprepadao. Srce mu je snažno tuklo. Gledao je kako se njegov idealni dom puni knjigama i bilježnicama i Tin u nju kradomice gura robota i ništa mu nije bilo jasno. Ispleo je novu mrežu jer se ona stara izgužvala dok je onako na brzinu pakirao i uglavnom se smjestio u novom domu, ali je i dalje često gledao iz mraka svoj stari dom i mislio kako je svijet čudan i nepredvidiv. I Čiča Mića, gotova je priča.